Cijenjeni gledalci, evo okupili smo se na našoj predivnoj šetnici u Murskome Središću. Ovdje je veoma hladno i toliko je hladno da ni ribe ne izlaze van iz rijeke i u biti nemam pojma zašto smo ovdje došli. Dragi gledalci, fuj. Snimaš? Da, akcija sad. Ovdje se događaju opasne stvari. Naime, o čemu je riječ? Samo prije nekoliko trenutaka ovdje je bilo veoma hladno, ali to više ipak nije. Sada je veoma toplo. A zašto? Zato jer sa neba su počeli prije nekoliko momenata padati neko čudno kamenje. Navodno izvještavaju znanstvenici da su to meteori koji padaju sa nekog nepoznatog pravca sa neba u Muru, rijeku Muru. I zanimljivo je što sve to pada u Muru direktno u vodu i ništa ne padne pored. Drži taj mikrofon ravno. I zbog toga postoji opasnost da se digne plimni val, jer su se počeli već dizati veoma veliki valovi. Postoji opasnost da se digne tsunami koji bi mogao poplaviti našu susjednu državu Sloveniju, a to naime ne bi bilo dobro. Oh, the dragon's balls were blazing as I stepped into his cave. Then I sliced his fucking cockles with a long and shiny blade. 'Twas I who fucked the dragon, fuck-a-licing, fuck-a-loo. And if you try to fuck with me, then I shall fuck